Eru HDZ-a mogu završiti samo ljudi koji danas stoje ovdje ispred vas. Nismo mi ni savršeni ni idealni, ali smo najbolje što hrvatska politika ima. Danas se ovdje okupila želja za spasom hrvatske demokracije, a time i hrvatske države. Mislim da svi građani sanjaju jednu drugačiju Hrvatsku. Hrvatsku u kojoj nećete u trgovine ići sa grčem u želucu. Hrvatsku u kojoj ćete nakon što dobijete plaću i platite račune, da će vam ostati nešto i za dostojan život. Hrvatsku u kojoj svako može otići na ljetovanje da ne mora dignuti kredit i zatim ga otplaćivati jedva cijelu godinu. Hrvatsku u kojoj je uveden i red i pravda za sve i ako ste poduzetnik da možete pristojno zaraditi i za sebe i za obitelj svojih zaposlenika. Ako sanjate takvu Hrvatsku, dođite sutra na prosvjed i podržite i nas i takvu Hrvatsku. Dosta je i odmah na izbore.